Pozor, plava nacio! Pripremite se, jer danas imamo vijest koja će uzburkati srca svakog navijača Dinama iz Zagreba. Prije svega, ako želite biti u toku sa svim eksplozivnim novostima o našem slavnom Dinamu, ne zaboravite se pretplatiti na kanal. Tako nećete propustiti ništa, apsolutno ništa od onoga što slijedi. Ekipa, sjećate li se Marka Roga? Onog fenomenalnog veznjaka koji nam je svima ostavio uspomene. Pa, držite emocije pod kontrolom jer se čovjek vraća, i to ne s jednom nogom nego objema, natrag u naš voljeni klub. Da, točno tako, Rog. Sa svojih 28 godina čiste vještine, gotovo je zaključio svoj povratak u Dinamo. I nije to samo priča među navijačima. Pregovori su u punom jeku. I, sudeći po svemu, Rijeka bi se trebala paziti, jer smo mi na pragu majstorskog poteza. I znate što, nije da je to nešto novo, ali ovi transferi uvijek imaju dozu misterije, zar ne? Pogotovo kada se radi o Dinamu i našem dragom Maksimiru. Ali, prema glasinama koje kruže iza kulisa, Marko Rog bi trebao potpisati s Dinamom već u sljedećim danima, možda čak i ovog vikenda. Zamislite tu scenu. Rog dolazi iz Cagliarija, iz Italije, izravno da nam pomogne, na posudbi od 1 godine. Sada, hoće li ugovor imati onu klauzulu o raskidu, to je još uvijek misterij. Ali ono što je važno je da se Rog vraća. I, da ne zaboravimo, on ima ugovor s Cagliarijem do ljeta 2026. I još nešto, Rog se oporavlja od ozljede koljena, ali se očekuje da će se vratiti sjajiti na terenu u travnju. Znamo da je Ter imao ozbiljne poteškoće s ozljedama u posljednjih nekoliko godina, ali ako ima nešto što ne gubimo ovdje u Dinamu, to je nada. Ljudi, ne zaboravite ostaviti onaj simpatični like da ne propustite ni jednu vruću informaciju iz prve ruke o našem dragom Rogu i svim novostima Dinama. Podsjetimo, Rog je već bio ovdje 2015. godine, došao je iz RNK Splita u povijesnom transferu unutar HNL-a i nakon toga je letio još više. Ali, nakon nekoliko prepreka i ozljeda na Sardiniji, on se vraća kući da pokuša ponovno oživjeti svoju blistavu karijeru s nama. I, što mislite, hoće li on biti pojačanje koje nam je potrebno za kraj ove sezone? Pa, čini se da klub zaista računa na Roga da zasja u sljedećoj sezoni. Eto, to je to, ekipa. Što mislite o povratku Marka Roga? Hoće li on biti ključni igrač za naše buduće uspjehe? Ne zaboravite komentirati, dijeliti i, naravno, pretplatiti se na kanal za više bombastičnih novosti kao što je ova. Dinamo Zagreb zauvijek!